Pozdrav svima! Ja sam Josip s Bytebox.com i danas ću vam pokazati kako pokrenuti i koristiti Hey izbornik na vašem pametnom telefonu. Ovaj izbornik namijenjen je samo za one koji koriste bonove, to jest Hey karticu, te omogućava da na vrlo jednostavan način provjerite stanje na računu, stanje dodatnih opcija ili pak aktivirate nove tarife i tarifne opcije. Hey izbornik pozivate tako da otvorite telefon, to jest birač, i unesete zvjezdica 111 ljestve. Nakon toga potrebno je dodirnuti ikonu za zvanje i za par sekundi pojavit će se glavni izbornik. Ako vam se izbornik ne pojavi iz prvog pokušaja ili izbaci nekakvu grešku, pokušajte opet za par sekundi. Kretanje kroz glavni izbornik radi se pomoću brojeva koji su navedeni uz nazive opcija. Na primjer, ako želite ući u izbornik za aktivaciju paketa, onda unesete broj 2 i dodirnete pošalji. Ako vam ovdje sad na primjer treba internet, onda unesete broj 3 i dodirnete pošalji. Ako pak shvatite da ste pogriješili ili se jednostavno želite vratiti jedan korak unatrag, dovoljno je unijeti broj 0 i dodirnuti pošalji. 0 vas uvijek vraća u prethodni izbornik. Još jedna bitna stvar je da nikada ne čekate više od 15 sekundi na unos broja i šetanje kroz izbornike, jer će vam isteći sesija i sve ćete morati raditi ispočetka. Osim za promjenu tarifa te aktivaciju i deaktivaciju opcija, koje ću vam pokazati u posebnim videoklipovima, Hey izbornik je jako koristan za provjeru stanja vaših opcija, to jest koliko minuta vam je ostalo, mobilnog interneta i tako dalje. Također vam može pokazati stanje opcija koje naknadno aktivirate, kao na primjer koliko vam je prometa ostalo u roaming internet opciji. Stanje opcija možete provjeriti tako što u glavnom Hey izborniku unesete broj 1 i dodirnete pošalj. Do izbornika za provjeru opcija također možete doći unosom koda zvjezdica 111 zvjezdica 1 ljestve. Tu će vam se pojaviti nekoliko stavki kojima možete provjeriti stanje. Izgled ovih stavki može se razlikovati ovisno o tome koju tarifu imate. Na primjer, ovdje je u pitanju slagalica, pa prva opcija pokazuje standardno stanje računa i kada račun istječe. Druga pokazuje koliko još minuta, poruka i megabajta ima na raspolaganju, a treća i četvrta služe za provjeru stanja aktivnih roaming opcija. Da bi na primjer provjerili preostale iznose u paketima, dovoljno je unijeti broj 2 i pritisnuti pošalji. Ista procedura je za sve ostale stavke u izborniku za provjeru opcija.